U sklopu 28. kola na Krimeju dolazi Croatia Zmijevaca. Orient nije u sjajnom nizu, tako im pobjeda unatoč vrlo solidnom izdanju na terenu izmiče iz kola u kolo. Crveno-bijeli svakako imaju imperativ pobjede, što jasno oglašava šef struke Slobodan Grubor. U subotu čeka nas jako važna utakmica. Moramo pobijediti, ono što se kaže. Ovaj tjedan dobro radimo, dobro se spremamo. Igrači su u dobrom stanju. Jedino što nas muči sad već iz kola u kolo, u posljednjih par utakmica nikako ne možemo izaći sa najboljim sastavom. Stalno nešto moramo improvizirati. Ali bez obzira na to, igrat će oni koji su zdravi, koji mogu, a ovi koji još nisu u dobrom stanju, tako reći, moramo biti malo strpljivi i pričekati još koji dan. Jedan od gorućih problema, prema riječima trenera, svakako su napadači, što utječe na kompletnu igračku formaciju. Tako da ni za ovu utakmicu ekipa ne može računati na dva ključna igrača upravo na tim pozicijama. Pa sigurno ne možemo na Geisslera i na Fala, dakle mučimo se sa tim napadačima, sa ofanzivnim igračima, ali dobro, ok, evo Monjac se polako vraća, vidjet ćemo koju minutažu će dobiti, sigurno da nije ni on 100% spreman fizički za 90 minuta, ali ok, nemamo mi šta puno da kalkuliramo, igrači su svjesni situacije i bez obzira na sve mi u subotu moramo pobijediti utakmicu i to je to. Ako nečega ne nedostaje na Krimeji, to je svakako želja za pobjedom, što je šefova ideja vodilja u svakoj utakmici bez obzira na suparnika. Mi svaku utakmicu ulazimo sa željom da pobijedimo utakmicu. Naravno, to je filozofija moja i igrači su svjesni toga i igrači daju 100%, ali opet ponavljam, sigurno da nam ta zadnja trećina, zadnje vrijeme stvara problem i tu se moramo drastično poboljšati, malo više energije, malo više konkretnosti u samoj toj završnici. Ukoliko to budemo sad u subotu dobro radili, onda mislim da neće biti problema. U posljednjoj utakmici u Vinkovcima stručni stožer imao je ideju napraviti određene promjene u igri za koje su se pripremali cijeli tjedan, no prvo polovrijeme nije bilo u skladu s očekivanjima. Jednostavno imali smo neku ideju u zadnju utakmicu i to smo s tom idejom kako smo trenirali kroz tjedan je funkcioniralo. Međutim, prvo polovrijeme protiv Cibalije, to ne možemo biti nikako zadovoljni. Ne znam šta se dogodilo u glavama igrača da nisu odradili zadatke, taktičke zadatke prema naprijed šta su trebali odraditi. Međutim, drugo polovrijeme kad smo promijenili sistem, kad smo ubacili ofanzivne igrače, onda je bila sasvim druga slika. U timu je 11 igrača, no onaj 12. vrlo često napravi prevagu, pa trener poziva sve navijače i ljubitelje našeg Orijenta da im budu podrška, koja je sada gotovo kao nikad potrebna. Pa da, ovdje na Krimeji osjeća se dobra energija i evo ja isto s ovog mjesta pozivam navijače da dođu u što većem broju jer stvarno nam treba pomoći sa tribina. Kamere Max Sporta će pratiti utakmicu u subotu od 14:50. Orijentu treba vaša pomoć sa tribina, a uz najavu toplog i sunčanog vremena jednostavno ne treba bolja pozivnica. Vidimo se na Krimeji i vavek napravo.